siguran sam da znaš onaj osjećaj kad imaš onaj wow efekt, kad se osjećaš da su se oči nekako otvorile, a to se i meni dogodilo kad sam počeo primjenjivati ovu naviku i nadam se da će se to dogoditi i tebi kad shvatiš i kad saznaš koja je ovo navika i kad ju probaš i počneš primjenjivati. Dakle, ta navika je zahvalnost. Ova navika ti može promijeniti život i kao što je i meni promijenila. Dakle, to nije nešto što će napraviti puno stvari odmah. Iako će imati velik utjecaj odmah u ovom sadašnjem trenutku. Ali tek nakon dovoljnog primjenjivanja onda će se te koristi i ti benefiti još više povećavati. A kad zapravo shvatiš koliko si ti blagoslovljen, koliko imaš dobrih stvari oko sebe, koliko imaš dobrih ljudi oko sebe, koliko se dobrih stvari nalazi oko tebe u tvom životu i kad to počneš primjećivati i više cijeniti, te stvari će imati veću vrijednost i jednostavno ćeš početi dobivati još bolje stvari i još bolje događaje i još bolje iskustva. Jer kad se fokusiramo na ono što nam fali, što nemamo, ono što nije dobro, onda to zapravo i raste i povećava se i mislimo da je sve loše. A kad zapravo malo usporiš, pogledaš što je dobro, na čemu možeš biti zahvalan, mada je to samo jedna stvar ili dvije stvari, opet je to početak i prvi korak prema tome da sve više primjećuješ one dobre stvari koje su oko tebe i kad tako budeš primjećivao svaki dan ono što je dobro i bio zahvalan na tome, to će ti dovesti do toga da te stvari jednostavno rastu. Biće sve više i više stvari za koje ćeš moći biti zahvalan, koje će te učiniti sretnima i jednostavno to obilje će nekako rasti. Dakle, zato evo predlažem da probaš svaki dan odvojiti 2-3 minute da kažeš ono na čemu si zahvalan. Možeš to i zapisati, dakle jednostavno zapišeš zahvalan sam danas na bilo čemu, na hrani, na ljudima, na prijateljima, na bilo čemu i jednostavno kreni sa jednom, dvije stvari svaki dan i vidit ćeš kako će ti svaki dan kako to budeš radio sve više stvari dolaziti i bit ćeš jednostavno zahvalniji sve više i više. A to će te dovoditi do toga da tvoje obilje jednostavno raste i sve to što vidiš oko sebe primjećivat ćeš u puno ljepšem svjetlu i jednostavno to će sve nekako na kraju krajeva rasti. Tako da svakako probaj ovu naviku i vrijeme je da tvoje obilje raste i da se osjećaš puno bolje na prvom mjestu zbog sebe, a onda i zbog svega što se događa oko tebe.